Steći naviku čitanja znači izgraditi sebi utočište od gotovo svih nevolja života. Čitanje je važno zato što je u knjigama sve znanje ovog svijeta. Čitajte što više da budete što pametniji. Čitanje je važno da proširimo svoj vokabular. Čitanjem razvijamo um i emocije, pomaže nam u inspiraciji, opuštanju i koncentraciji, skraćuje nam vrijeme i pomaže nam u pamćenju. Čitanje je važno jer čitanje možemo puno toga naučiti, proširiti i obogatiti svoje znanje. Čitanje postane pametnije. Volim čitati jer je čitanje zabavno. Kad sam tužna, čitanjem se razveselim. Zabavljam se dok čitam. Ne dok čitam, osjećam se sretno, bajkovito i ponekad tužno. Često se oživljavam u likove o kojima čitam. Ja volim čitati zato što je knjiga škrinja znanja i čitanje može znati bolje. Volim čitati zato što naučim nešto nove. Ja volim čitati zato što je puno toga naći i puno pričati. Ja volim čitati zato što to budi maštu u meni i otkrivam novi svijet. Volim čitati i zato mogu biti pametan. Volim čitati zato što naučim nove stvari i zato što mi je čitanje najdraža stvar. Ja volim čitati zato što kada sam tužna uvijek me knjige usreće ili neke pjesmice, a možemo svašta naučiti iz njih. Ja volim čitati knjige zato što su knjige jako lijepe i imaju puno zabavnih stranica. I poučne su jako. Važno je čitati knjige zato što iz njih jako puno možeš naučiti. Dok čitam, osjećam se lijepo. Dok čitam, osjećam se sretno. Čitanje mi uljepšava dan. Jednog dana kad postanem knjižničarka, ostvarit će mi se san. Čitanje me ispunjava i opuštava.